Pozdrav šeskači, evo danas ćemo ponoviti dvije nastavne jedinice. To su programi za potporu učenja i obrazovne društvene mreže. Što se tiče programa za potporu učenja, prvi na popisu nam je GeoGebra. To je program za učenje dinamične matematike. U njemu smo već nešto radili. Nju nije potrebno preuzeti na računalo, već zato jer ona ima svoju online inačicu. GeoGebra je stvarno super program gdje možete naučiti dosta toga jer ona ujedinjuje i algebru, geometriju te analizu. Što se tiče tvrtke Google, kompanije Google, imamo Google karte koje su skup mrežnih karti koje je razvila korporacija Google. Znamo i više puta smo isprobali da Google karte zakon, možemo izračunati točno kilometražu, vrijeme i tako dalje koje je potrebno napraviti od točke A do točke B, pogledati neki grad u svijetu, doći do svakog dijela koji nas interesira. Također iz Google nam dolaze i Google prevoditelj. To je besplatna usluga koja prevodi na 100 jezika svijeta, a zanimljivo je da ga dnevno koristi barem pola milijarde ljudi na kugli zemaljskoj. Zatim na popisu nam je portal Nikola Tesla koji služi za učenje na daljinu, a pristupamo našim AAI identitetom. Na njemu možemo pronaći sadržaje iz različitih predmeta koje učite u školi. Što se tiče obrazovnih društvenih mreža, znamo da društvene mreže su vrste servisa koje služe za povezivanje korisnika putem mreže. Najpoznatija društvena mreža je Facebook, slijede ga Instagram i Twitter, a vi znate da postoji još puno tih društvenih mreža koje niti sam ne mogu pratiti. Ona koja je spomenuta u knjigi jeste Yammer, koja je aplikacija u sklopu sustava Office 365 i ona je aplikacija za koju kažu da je to praktički current of Facebook jer sliči svojim izgledom i nekim mogućnostima društvenoj mreži Facebook. Još jedna društvena mreža je Edmodo. Ona je namijenjena komunikaciji, suradnji i podučavanju. Tu se može osmisliti jedan digitalni razred u koji se uključujete svi vi i na taj način možete komunicirati sami sa sobom ili sa učiteljem.